šetnja, idem na sprave prema Poloju. Eto, nikud ja ne idem, ja sam sama tva, onda ne idem nikud. Ne ide nikud umirovljenik Stjepan, ali zato dobro društvo uz šah ima u udruzi umirovljenika Treća dob u Slavonskom Brodu, gdje je organizirana javna tribina naziva Udomiteljstvo za starije i nemoćne osobe, i to u sklopu projekta Centar za aktivno starenje, financiranog od Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Ovaj projekt kojim prisustvujemo danas pod nazivom Centar za aktivno starenje, na njemu smo partneri sa Udrugom umirovljenika Treća dob. Budući da već imamo cijeli niz projekata usmjerenih na stare, nemoćne ljude i sve one koji pripadaju skupini treće životne dobi, pokušavamo im našim pravnim savjetima savjetovati ih, uputiti u njihova prava, informirati ih o svemu što je pred njima. Cilj je unaprijediti općenito kvalitetu života starijih Brođana, kroz razne aktivnosti uključiti ih u društvo. To je znači da budu aktivni u sportu, u dnevnim boravcima, u kreativnosti, sve ove aktivnosti koje obuhvaća, to ide preko toga projekta. Tako da mi imamo u našoj udruzi imamo baš folklornu sekciju, imamo pjevačku sekciju, imamo kreativnu sekciju, imamo sportsku sekciju, nekoliko sportskih sekcija. Od toga su sekcije kao kuglanje, gdje su jako aktivni, pikado za žene, gdje su jako aktivne, i imamo šah. No vratimo se pravoj slici i prilici položaja starijih osoba u društvu. Zašto se starije osobe diskriminira? Zašto su izloženi predrasudama? Odgovor je usko povezan sa stavom prema starenju. Stjepan s početka priče jedan je od brojnih umirovljenika u Hrvatskoj koji jedva krpaju kraj s krajem. Ja imam preko 40 godina radnog staža, nemam ni 3000 kuna mirovine. Ova me zove da idem u Krapinske Toplice. Kako ću dati njoj 180 kuna kad trebam jesti? Da. A ovdje režija. Ova me obračuna režiju 600 kuna i jedan radijator grijem u stanu. Jedan radijator. To su strašne stvari. Pa ova država napravila 318.000 bijede i sirotinje koje more ići na pučku kuhinju da jedu. Eto, šta je napravila ova država.